se udostojimo slušanja Svetog Evanđelja Gospoda Boga, molimo. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. Pazimo, reče Gospod, ištite i daće vam se, tražite i naći ćete, kucajte i otvorit će vam se, jer svaki koji ište prima i koji traži, nalazi, koji kuca, otvorit će mu se. Ili koji među vama čovjek koji će svome sinu, ako mu ovaj zaište hleba, dati kamen, ili ako zaište ribu, dati mu zmiju. Ako vi koji ste zli, umijete dobre darove davati djeci svojoj, koliko će više Otac vaš nebeski dati dobra onima koji ga mole. Slava tebi, Gospodi, slava tebi. Pomiluj nas, Bože, po velikoj milosti svojoj, molimo ti se, usliši, pomiluj. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Još se molimo za preosvećenog episkopa našeg, Atanasija. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Još se molimo za sveti hramovaj, i za sve parohijane, svete parohije ove, za milost, život, mir, zdravlje i spasenje njihovo. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Jer si milostivi čovjeko ljubi Bog, i tebi slavu odnosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvijek i u vijekove vijekova. Spasi, Bože, hram ovaj, posjeti ga milošću svojom, svakda, sada, uvijek i u vijekove vijekova. Spasi, Bože, selo ovoj, posjeti ga milošću svojom, svakda, sada, uvijek i u vijekove vijekova. Spasi, Bože, narod ovaj, i posjeti ga milošću svojom, svakda, sada, uvijek i u vijekove vijekova. Hristos istiniti Bog naš, molitvama prečiste svoje majke, sveti slavni sekvalni apostola, prepodobni Bogonosti Otaca naš, Isi sveti, da nas pomiluje i spase kao blagi čovjeko ljubi. Amin. Još jednom neka bude nazdravljeno spasenje ovo naše okupljanje, da se ako Bog da svake godine ovdje u podovima okupljamo ne samo na današnji dan, nego i mnogo puta. Ajde, možete polako prići, uzmete blagoslov, uzmite naforu sami, a nemojte prići do priloga ako neko. Današnji priložnici ovom svetom hramu su Jagodić Dobrivoje 20, Kondić Miroslav 20, Kondić Miroslav 20, Pavija Milorad 30 nije sužao naforu, doktor. Ašimović Milenko 10 eura. Kostić Željko 20 maraka. Kondić Petar 20 maraka. Kondić Trivod 50 maraka. Kondić Kostadin 10 maraka. 10 eura. Kondić Đura 20 eura. Jagodić Milena 20 maraka. Abuzumović Persa 5 eura. Jagodić Milja 20 eura. Vujanović Miro i Radojka 40 maraka. Popović Mita 10 maraka. Jagodić Marinko i Živka 50 maraka. Šuštum Nada 40 maraka. Konić Marinko 20 eura i porodica Sejzović 10 maraka. Neka Gospod tako ne vrati. Unosite vikolje. Nemene litiju. Thank you.
Ima li tamo ovaj cvijeće da gori išli? Jeste se to vas dritu šilele? Kamerman je sada. Predalo svoje dječje, nisam oni stariji. Neka, sve slikajte. Sve. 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 Obježe nam dijete, neko bi nemao ključa kuće. Ništa, čekaj. Otišao mali u suštinu negdje. Koliko puta i on vas čeka. Tako je, šta ćeš, moram. Zašto dozvoljavaš ključ detetu u ruku? Ja sam ponio tebi, bilo je... Dobro, ajde on kaže, ali baš sve to smo što on kaže. Da ide, ja ga ja sam. Ne znam, valjno. Ja išao čočer, kada nije vada, i ja da sam se izgubio, kada sam...